Nakon 40. godine života, zbog starenja i disfunkcije očne leće, slabi i vidna oštrina. To znači postepeni gubitak vida na blizinu koji se korigira nošenjem naočalama. To je takozvana starosna dalekovidnost ili presbiopija. U 50. godinama, a nekad i kasnije, polagano vid postaje mutan i maglovit. Dolazi do zamućenja u očnoj leći, a ta se pojava zove siva mrena ili katarakta. U dobi između 55. i 65. godine već 40% ljudi ima neki oblik katarakte. Nakon 65. do 90% ljudi ima neki stadij zamućenja leća, odnosno sive mrene. Siva mrena jedino se može dijagnosticirati na detaljnom oftalmološkom pregledu. Istraživanja pokazuju da će do 2050. godine se udvostručiti broj operacija sive mrene u odnosu na broj izveden 2010. godine. To znači da stanovništvo stari i dulje živi, pa će se povećati potreba za ovom vrstom zahvata. Siva mrena i zamućenje očne leće pojavljuju se sve ranije. Neki od najčešćih razloga su genetika, pretilost, šećerna bolest, koja je sve češća pojava u razvijenim zemljama, veća izloženost prirodne leće štetnim UV zrakama ili korištenje nekih lijekova poput kortikosteroida. Ne postoje, nažalost, lijekovi koji sprječavaju ili usporavaju nastajanje sive mrene. Jedini način liječenja katarakte je operacija, to jest uklanjanje zamućene leće koja se zamijeni umjetnom lećom koja doživotno ostaje u oku. Koji simptomi prate pojavu sive mrene? Pod 1. Oslabljen vid. Vid kao kroz maglu. Otežano gledanje na suncu zbog zablješćivanja koje nastaje zbog raspršivanja zraka svjetlosti pri prolazu kroz zamućenu leću. Teže snalaženje u prostoru, otežano čitanje i loš vid noću. U nekim slučajevima početne katarakte može se poboljšati vid na blizinu, pa pacijent vidi čitati i bez naočala. To se dešava zbog toga jer u početku pojave sive mrene, zbog bubrenja leće i povećanja indeksa loma dolazi do pojave kratkovidnosti koja omogućava privremeno bolji vid na blizinu i vid bez naočala. Brzina razvoja mrene razlikuje se od osobe do osobe. S vremenom, kako zamućenje leće napreduje, naočale prestaju biti od koristi. Zato je preporuka nas oftalmologa da ukoliko imate sivu mrenu dolazite na redovite kontrole kako bismo pratili njen razvoj te je na vrijeme operirali. Moderna medicina preporuča operaciju u njenom ranom stadiju jer je ona tada manje invazivna za oko, oporavak je brži i sigurnost veća. Što je mrena starija, postaje tvrđa i za operaciju da bi ju smrvili je potrebno unijeti veću energiju ultrazvuka u oko koja može oštetiti druge osjetljive strukture oka. Zato prepustite nama da vas savjetujemo. Nakon operacije, pacijenti nam često kažu da smo im vratili vid iz mladosti, jer se uz tehnološki napredne leće može operaciju mrene u potpunosti riješiti i nošenja dioptrijskih naočala za čitanje i za daljinu.